imali uz recimo 450 do 500 krmenatli, imali smo 40 kila kuhanog graha kojega su rađe pojeli nego meso izviđenog ovdje, ne? I 40 litara fiša. Bravo, Dido, prvi si. Predsjednik motokluba Veterani iz Zagreb. Što želim reći ovom prilikom? Želim reći da je motoklub Veterani nastao 2007. godine od branitelja veterana Domovinskog rata. U ono vrijeme nije bilo drugih članova. Danas smo to malo promijenili, tako da u našim redovima imamo i motoriste, članove koji nisu bili sudionici Domovinskog rata. To su podupirući članovi jer svjesni smo toga da će nam trebati takvi ljudi danas, sutra, da danas na kraju krajeva netko i naslijedi u svemu ovome što mi radimo. Motoklub Veterani kao članica Zbora braniteljskih udruga grada Zagreba na sebe smo preuzeli organizaciju da svake godine povodom Dana branitelja napravimo jedan motodefile u čast i na spomen za sve branitelje koji su dali živote za Hrvatsku i u čast nas koji smo preživjeli.